Naoko jedna je u nizu studenata u Zagrebu, no Mirela iz okolice Petrinje ovdje je od đačkih dana, od osnovne škole Jabukovac pa do pravoslavne gimnazije. Trenutno je redovna studentica druge godine elektrotehnike na tehničkom veleučilištu, a od lani i stipendistica Srpskog privrednog društva Privrednik. Mjesečna stipendija mi dosta pomaže, uzimajući u obzir da sam se ove godine odlučila i osamostaliti, te živim u stanu sa još dvije cimerice. Tako da, pošto nisam upala u dom, odlučila sam i raditi, tako da mi stipendija definitivno pomaže u svim troškovima trenutno u Zagrebu. Troškovi, uzimajući u obzir koliko je trenutna cijena stana i sve redom, značajno mi pomaže. Isti studij, ali visoku gradnju, privodi kraju i Nemanja iz Karina Donjeg. U Zagrebu je od srednjoškolskih dana, također uz potporu Privrednika. Primam stipendiju već dugi niz godina, 9 ako se ne varam. Od velike pomoći, te svake godine do sad su me primili, te sam vrlo zahvalan na to. Planovi nakon diplome su zaposliti se, živjeti normalan život, biti dio društva. Privrednik preko fonda Vladimir Matijević od školske i akademske godine 2009. prati učenike i studente slabijih materijalnih mogućnosti, mjesečno s 80 odnosno 160 eura. No potrebe su velike jer riječ je o mladima koji dolaze s područja nekad zahvaćenih ratom. Tu je prosjek plaća roditelja tih učenika i studenata puno niži nego u drugim dijelovima Hrvatske. Inače, infrastruktura je u puno lošijem stanju. Dakle, evo, Privrednik nastoji pomoći u revitalizaciji tih područja. Nastojimo da pomognemo u školovanju, dakle, mladih ljudi koji će sutra, nadamo se, biti pokretači i razvoja i privrednog i kulturnog na tom prostoru. Lani je od skoro 300 pristiglih prijava odobreno 120 i ove će godine, zahvaljujući donacijama iz niza privatnih i javnih izvora, nova skupina mladih dobiti priliku za izvjesniji studentski i đački život. Aktualni natječaj otvoren je do ponedjeljka 16. listopada.